Draga braćo i sestre, dragi vjernici, Božić je blizu. Prve žive jaslice u ovome svijetu napravio je sam Isus, jer On je Bog koji je došao u jaslice. Tu su bili Marija i Josip, a onda drugi čovjek koji je napravio prvi žive jaslice nakon Isusa, zapravo je bio Sveti Franjo Asiški. U poznatom mjestu Grečo, on je sazvao stanovnike i sve je bilo živo, životinje, ljudi, netko je glumio Mariju, netko Josipa, a neko dijete su uzeli i ono je bilo Isus. Upravo tom Greću Franjo je upriličio svoje jaslice, žive jaslice. I kažu ljudi, kao da je nebo sišlo na zemlju, anđeli su pjevali, mnoštvo ljudi i svi su bili zadivljeni. Toplina Božića koji je dočarao Sveti Franjo. I od tada pa do danas ljudi prave jaslice i žive, ali i umjetne. I upravo u tom Greću, kad god dođeš, u bilo koje doba godine, uvijek se slavi Božićna misa i pjevaju se Božićne pjesme. U Greću je uvijek Božić. Božić je blizu. Mnogi će biti sa svojim obiteljima za ručkom. Ali mnogi će biti i izgubljeni, ostavljeni, sami i prezreni. Mnogi će biti po zatvorima, mnogi će biti po psihijatrijama, mnogi će biti u bolnicama, mnogi će biti na putu jer voze. I njima je Božić. Zato Bog će doći. Isus je jednak za sve, ali neće biti jednake jaslice kakve ćemo mi ljudi napraviti. Netko će možda imati raskošne jaslice. Netko će imati vremena da se dobro pripremi, a netko će imati samo bijedu svoga srca. Netko će imati samo poražen i slomljen svoj život, ali i to će biti jaslice za Boga. Isus će se u takvim životima, jaslicama roditi. I zato, kakav god bio tvoj materijal srca i duše, kako god to bilo loše, ne brini, Bog će doći i u tvoje jasle života.